Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer. Večeras je gost Bujice ugledni hrvatski povjesničar, profesor dr. Josip Jurčević. Profesore Jurčeviću, dobra večer, dobrodošli u Bujicu. Dobar večer vama i svim gledateljima. Profesor Jurčević je sigurno prava osoba i pravi znalac koji će znati objasniti ponašanje Srpske pravoslavne crkve u Hrvatskoj. Ponašanje koje izgleda da se nije ništa promijenilo u odnosu na ne tako davnu prošlost. Na početku ćemo, dragi gledatelji, vidjeti video koji su mnogi od vas sigurno i vidjeli. Vidjet ćemo mitropolita Zagrebačko-Ljubljanskog Porfirija Perića kako u Čikagu prije 5 godina u, kako oni kažu, istočnoameričkoj eparhiji veliča ratnog zločinca i četničkog vojvodu Momčila Đujića. Obratite, molim vas, pozornost posebno na pokrete njegovih usta, jer čovjek je u jednim dnevnim novinama u Hrvatskoj dao intervju i rekao da on nije, kako oni kažu, pevao. Ajte vam, ovo možete i 100 puta, ali nešto. Naša pjesma. Naša pjesma. Kad su se povlačili preko Fađana, teško im je bilo. Morali su dostaviti sve, njih 10.000, 15.000. I onda su gledali ono i onda kaže, s Bogom ostavi mala kod ovaca. Pre 40 godina ja sam učekao ovdje, čekao, kod oni stari ratni. 500 su četnici izgubili boraca u jednom dana. U onome. Ajte, nasvećeni naš pita, još je partizan jedno 4.000. Idemo. Bogom ostaj, mala kod ovaca, hajde, ore kod donje glavca. Već ti čekaj, mene mitralje sam. Nelaj mala da te ljube djeca, već ti čekaj, mene mitralje sam. Nas dva brata obaratujemo, ne plač majko, oko poginemo. Nas dva Doneće je Momčilo moj voda, sadi nare, zvanuće sloboda. Doneće je Momčilo moj voda. Đoječka se Đoji, eće ka ga vrati, eće ka ga vrati. Suma Srbade, o Srbade. E sad, profesore Jurčeviću, možemo se i šaliti, možemo za one mlađe od 18 reći da ovo nije bio maskembal, da oni stvarno tako izgledaju, da oni stvarno tako pjevaju, ali ako ćemo se i uozbiljiti, sigurno je muka mnogima i u Vukovaru, i u Škabrnji, i u Dubrovniku, i svugdje drugdje, i onima u Donjem Lapcu, Hrvatima, malobrojnima, nažalost, koji su ovo sad imali prilike vidjeti. Vidjeli su i prije na nekim portalima. Eto, kako komentirate ovakvo ponašanje
osobe koja je u Zagreb došla uz medijsku najavu da je riječ o čovjeku dijaloga, čovjeku tolerancije, čovjeku ekumenizma. Ovdje vidimo ekumenisti se zapravo u pjesmi predstavljaju kao mitraljesci. Evo, možda treba ipak podsjetiti, a većina se toga i sjeća u Hrvatskoj, prije četvrt stoljeća obvezujuća ikonografija ovakva zatrpavala nas je iz dana u dan u vrijeme Slobodana Miloševića i njegovog uzdizanja tamo od 1987. pa prema 90-ima i srbijanskoj oružanoj agresiji prema susjednim državama. I tada se ledila krv u žilama, a pogotovo 91. kada je to preraslo u totalnu srbijansku oružanu agresiju. Nekoliko dana je to bilo na Sloveniju, ali u Hrvatskoj sjećamo se i Vukovara i Škabrnje i još 155 masovnih istraženih grobišta koji za sebe ostavila ta agresija diljem Hrvatske. Da ne govorim što se događalo sve nakon toga od 92. do 95. na prostoru Bosne i Hercegovine sa vrhuncem u Srebrenici, jel, 95. godine. I mogli bismo reći da se sada ponavlja ta ikonografija i da zapravo jedan od glavnih institucijskih nositelja srbijanske agresivnosti jest Srpska pravoslavna crkva, i to je nedvojbena činjenica, ne samo kad se radi ovako o pjevanju, pa možemo reći možda je to bilo nekontrolirano, možda pod utjecajem nekakvih pića i tako dalje ili nečega drugoga. Ako pogledamo, a i to je se gledalo, ali nažalost nije uopće prezentirano odgovarajuće u hrvatskoj javnosti. Dakle, pored Srbijanske akademije nauka i umjetnosti, pored društva književnika, dakle intelektualne kreme, kako bismo rekli, najdugoročniji, najstabilniji, najuporniji ubojice za pisaćim stolom, ako tako možemo reći, kako bi rekla Hannah Arendt, jel? Dakle, oni koji promoviraju zlo, potiču ga i proizvode ga sa svojim znanjem, jeste upravo Srpska pravoslavna crkva. I nažalost, ako možemo reći da u Srbiji nije došlo do suočavanja na toj, dakle, razini proizvođača zla, onda zapravo ostalo je potpuno nepoznato, jel, negdje gurnuto na marginu u hrvatskoj javnosti, pa i u BiH, dakle, da je vjerska zajednica, Srpska pravoslavna crkva, hodočastila na gotovo sva stratišta diljem Hrvatske i Bosne i Hercegovine. I to nije priča, dakle, to postoje izvorni videozapisi njihovi, dakle, nije bilo okupiranog, a to znači zločinačkog mjesta gdje su oni došli, a da glavnu ulogu nisu upravo igrali sa ovakvom, dakle, da, predstavom koja je bila gotovo... Je li slučajno baš, neki kažu, on se naravno pokušao oprati preko Večernjeg lista, to je zbog specifične situacije Večernjeg i uređivačke politike koje vode u Bosni i Hercegovini, gdje su vrlo bliski sa Dodikom. No dobro, to je sad jedna druga priča. Zanimljivo je za tog zagrebačko-ljubljanskog, dakle, čelnika njihove crkve, Porfirija. Kažu da je duhovno čedo bačkog episkopa Irineja Bulovića. Ja sam danas razgovarao sa svojim izvorima u Vojvodini. Porfirije je bio iguman manastira u Kovilju kraj Novoga Sada. Porfirije je također bio predstavljan medijski kao osoba koja je tobože umjerena, pa je podržavao Borisa Tadića, ali ujedno i velikosrpske planove u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori. Kad govorimo o toj Irineju Buloviću i kad govorite o njihovim aktivnostima 91. Interesantno je da su poznate snimke Irineja Bulovića, ja sad to ne mogu sve puštati ovdje jer bi nam otišla cijela emisija, na televiziji Novi Sad kako blagoslivlja srpske tenkove koji idu u napad na Vukovar, a otvoreno je pred kamerama rekao jednu nevjerojatnu gadost, a to je da su vukovarski branitelje koje on naziva ustašama od kostiju srpske dece radili, kako oni kažu, brojalice. I sad kad netko dolazi iz takvog miljeja, onda se ne trebamo čuditi da pjeva ovakve pjesme. Jer vidimo tu i riječi Dinara, dakle Hrvatska planina, vidimo Donji Lapac, dakle otvorene pretenzije. Ne dvojimo, dakle, mogli bismo ići daleko u povijest, tamo u srednji vijek, kada je došlo do tog nekakve simbioze, ako možemo reći, između države, nacije i vjere, pa čak i po rodbinskoj liniji. I onda možemo pratiti cijeli niz stoljeća kada je Srbija nije postojala i zapravo uopće nije imala elemente države, onda je nositelj zapravo cijelog tog nekakvog identiteta, jel,
bila upravo Srpska pravoslavna crkva, ali njezina agresivnost i njezino formiranje sa tim nazivom Srpska pravoslavna crkva nije tako staroga vijeka, ona je bila rasijepljena. Dogodilo se razumljivo u prvoj Jugoslaviji pod Karađorđevićima 1920. godine, otkad se koristi taj naziv u privilegiranom smislu, i od tada je ona dobila sve ovlasti praktično na prostoru cijele Jugoslavije i od svih ostalih vjerskih zajednica na cijeli niz i formalnih, a pogotovo stvarnih načina bila je privilegirana i u funkciji, dakle, osvajačkih, agresivnih srbijanskih pretenzija. I ne samo, teza... i ne samo možda što su se prilikom odlaska tenkova, dakle kad su kretali, jel, blagoslivljali tenkove, pa se može onda izgovoriti da eto, išlo se negdje nešto možda štititi i tako dalje. Na mjestima zločina su se događala ta blagoslivljena sa jednakim intenzitetom i u glavnoj ulogi. To je ono što najviše treba zabrinjavati. I budući nije bilo suočavanja, suočavanje podrazumijeva, dakle, objektivnost, istinu, distanciranje od svega toga, jel, i sigurno da u Srpskoj pravoslavnoj crkvi postoje ljudi koji su to i tada osuđivali, međutim oni nisu mogli doći, nažalost, do izražaja i očito ne mogu ni sada. I taj scenarij koji se ponavlja, to je ono što nas treba najviše zabrinjavati, dakle, to treba biti pouka, jel, i potrebno bi bilo, jel, u hrvatskoj javnosti puštati ne ove snimke od prije 5 godina, nego snimke od prije 20 ili 25 imamo godina. Imamo i te snimke, vidjet ćemo ih danas. Pa će se vidjeti da je to zapravo ista scenografija, isti zanos, i da se doslovno, dakle, nakon zločina koji su se počinili na okupiranim područjima, da se uredno sve što je opljačkano, uništeno, ubijeno, blagoslivlja kao nekakva prosperitetno. Jedna od glavnih teza politike Srpske pravoslavne crkve, koju smo imali prilike čuti često zadnjih 20 godina, je gdje je Srpska pravoslavna crkva i Srpski pravoslavni grob, oni kažu tu je i Srbija. Zbog toga i zbog takve politike, vi ste spominjali kralja Aleksandra, oni su vrlo slični Ruskoj pravoslavnoj crkvi, koja ne priznaje Ukrajinsku, pa onda tako oni, na primjer, ne priznaju autokefalnost Makedonske pravoslavne crkve, ili ono što je puno sad drastičnije i vidljivo i na nogometnim utakmicama i tako dalje. U Crnoj Gori je Srpska pravoslavna crkva glavni destabilizator države. Oni ne priznaju Crnogorsku pravoslavnu crkvu. Naime, to se dogodilo upravo od 20. možemo pratiti taj proces, kad je jednostavno ispod položaja političke velikosrbijanske ili beogradske moći zapravo date su ovlasti upravo takve, dakle, Srpskoj pravoslavnoj crkvi, koje su netipične za pravoslavne crkve koje su inače autokefalne po nacionalnom državnom smislu nakon šizme tamo u 11. stoljeću 1054. kada je došlo do podjele na istočnu i zapadnu crkvu, i nije uopće potrebno, jel, da jedna autokefalna, dakle samostalna crkva, njoj ne treba priznanje od druge crkve, a pogotovo ne od Srpske pravoslavne crkve. Međutim, političkim i drugim nasiljem, dakle, i u Crnoj Gori i u Makedoniji nametnuta je Srpska pravoslavna crkva sukladno pretenzijama, jel, jer se Makedonija zvala Južna Srbija i tako dalje. I sigurno da je, jel, ne samo, dakle, kad se radi o Hrvatskoj, nego, dakle, i u Crnoj Gori možemo pratiti taj proces, a pogotovo isto tako 90. godina, jel, kad je trebalo srediti stanje u Crnoj Gori od predsjedništva, izbora i svega onoga, da i Crna Gora bude u funkciji srbijanske oružane agresije, pa i izdizanju Miloševića. To je više ličilo ne na neku političku ikonografiju 20. stoljeća u Europi ili krajem 20. stoljeća, više ličilo na neke rituale iz srednjega vijeka u vrijeme teokratskih režima, jel, i glavna ikonografija Slobodana Miloševića u uzizanju i kasnije bila je upravo ta, nažalost, crkvena i vjerska. Da, i kad, već se, spomenuti... kad se analizira, dakle, vjerski tisak, to je zanimljivo, dakle, uvijek se može i da je, eto, neki svećenik u zanosu ili pod utjecajem nečega trenutka ili nečeg drugoga to napravi, ali kad se uđe u analizu tiska, dakle, nečega što se piše, dakle, zastrašujuća razlika između tiska, dakle, vjerskog tiska Srpske pravoslavne crkve 90. godina, da ne idemo dalje, a slično je bilo i u ranijim, jel, problematičnim situacijama, ali 90. godina, dakle, potpuno suprotno odgovora, recimo, evo, usporedit ćemo, dakle, sa govorom čelnih osoba u katoličkoj crkvi u Hrvatskoj. Dakle, to je dramatična razlika. S jedne strane imate govor, zaista je komunistički govor, govor dobra, jel, stišavanja strasti, poruka mira, ljubavi i tako dalje. S druge strane imate najagresivnije izljeve strasti, mržnje, razaranja i blagoslivanja svega toga. Pa upravo je to i temeljno pitanje. Nije sporan ekumenizam,
nego je sporno to što Srpska pravoslavna crkva naprosto nastupa kao politička organizacija. Kad spominjemo tog Bulovića, koji je duhovni otac Porfirija, ispada da je on zapravo bio, upravo ovo što ste vi rekli, vrlo blizak, recimo, Mirjani Milošević svojedobno, prvoj dami Srbije. Neki kažu, neki su ga čak i nazivali, zapisao sam, evo, vladika pukovnik. On je po nekim podacima radio za srbijansku udbu. Zanimljiv je taj spoj kod njih. Možeš biti komunist poput Miloševića, možeš biti četnik poput Nikolića, možeš biti projugoslavenski demokrat poput Tadića, ali kad je u pitanju velikosrpski koncept, onda su svi Srbi jedinstveni, za razliku od nas Hrvata. Zapravo, mijenja se okvir, mijenjaju se ukrasi, dakle, mijenja se, dakle, možemo reći, dlaka, ali čut se, nažalost, ili sadržaj, bolje reći, uopće ne mijenja. Ne samo sada, prije 5 godina, gdje već u ovoj proizvodnji zaborava u Hrvatskoj, već su neki naraštaji odrasli koji se ne mogu toga sjećati, a pogotovo zbog zaborava koji se proizvodi, nego i u vrijeme okupacije, dakle, na trećini i četvrtini Hrvatske, odmah neposredno nakon toga, sjetimo se, dakle, nakon Oluje, već na Visovcu ili drugdje, imate dramatično ponavljanje ovakvih scena, tako da to je jedan cijeli kontinuitet, samo što jednostavno mi to nismo iz političkih vjerovatno razloga i svih veleizdaja koje se događaju u Hrvatskoj, i zapravo mi bi se trebali fokusirati daleko više na temelju ovoga, dakle, zbog čega se to događa, da mi ništa o tome ne znamo, a to živi neprekidno, dakle, i u vrijeme okupacije, to znači do 95. godine, i odmah poslije toga, raznim abolicijskim zakonima, dakle, najgore vrste zločinaca su pretvarane, dakle, ono što se ne može abolirati ili amnestirati, dakle, pretvarane u takozvanu oružanu pobunu, i tada automatski abolirano, to znači ništa se nije dogodilo, i osobe četničke sklonosti koje su u vrijeme Jugoslavije nisu mogle dobiti neke upravljačke položaje, došle su, dakle, u hrvatske i lokalne i državne institucije nakon 95. godine. Pritom, ja uvijek volim, kad imam prigodu, pa i sada ću ponoviti taj podatak, dakle, da vidite koliko je, nije problem, dakle, Srpska pravoslavna crkva, naime, ona je problem, ali prvenstveni naš problem jesu, dakle, institucije u Hrvatskoj. Naime, prvi abolicijski zakon u Hrvatskoj donesen je, dobro zapamtite, 1992. godine u rujnu mjesecu, dakle, kad je još uvijek trećina Hrvatske bila okupirana, i mislim da ne moramo objašnjavati većini ljudi koji žive u Hrvatskoj što se događalo 1992. Dakle, 1992. godina, na jednom od prvih sjednica novog sabora po novom ustavu Hrvatske, donesen je jedan abolicijski zakon gdje su državne institucije, to znači od policije, gdje su postojali odjeli za ratne zločine, do DORH-a, dakle, državnog tužiteljstva, odnosno državnog odvjetništva, do pravosuđa, dakle, nasilnim putem, političkim nalozima, dakle, nedvojbene činjenice, istrage i tako dalje, koje su ukazivale se radi o zločinima, ratnim zločinima koji se ne mogu abolirati, amnestirati, to je silom politike pretvarano, dakle, u oružanu pobunu, a onda automatski je bilo, dakle, nije se procesuiralo. Ne samo druga stvar, da se vidi koliko to je bilo planski da bi se mogle upravo takve osobe penetrirati u državni sustav. Naime, nije donesen zakon o amnestiji koji je uobičajen, pa da se onda jednostavno zbog budućnosti neke stvari amnestiraju, dakle, oprosti se izdržavanje kazne i tako dalje. Ali ovdje se dogodila abolicija, to znači amnestija je kad nekoga osudite pa mu onda oprostite ili smanjite kaznu zbog nekih razloga, recimo nekakve budućnosti ili politike, a sasvim pogrešno je kad se nešto abolira. To znači, zapravo, formalno pravno se odlučuje da to nedjelo uopće nije postojalo. A amnestirana osoba, kad bi htjela ući i zaposliti se u javni sustav, kad se javite na natječaj, morate donijeti potvrdu o nekažnjavanju. A abolirani ratni zločinci, dakle, oni donose potvrde iz pravosudnog sustava, dakle, da nisu nikada procesuirani. I to je razlika, dakle, očito je neko već tada... I još tuže novinare, recimo, mene kad ih prozivam, da. Očito je, dakle, već tada to proizvedeno, ima obilje, dakle, dokumenata, dokaza, još uvijek živi svjedoka iz sustava državnoga, koji mogu svjedočiti ovo što vam ja govorim, a budući sam, dakle, ja bio i osnivač i prvi ravnatelj Središnjeg arhiva Ministarstva obrane, dakle, o tome isto tako mogu svjedočiti koliko god hoćete i prema dokumentima. To je sad još jedna druga tema koju smo otvorili, ali s obzirom da gospodin Porfirije kaže da on nije pevao, sad ćemo mi samo onu sekvencu
od Đujiću pusti ponovo. Možda samo ovaj, nije on jedini. Dakle, on se najmanje, ako je to prošlo Stjepanu Mesiću, jel, da je zjevao u Australiji kad je pjevao ustaške pjesme, onda je čovjek jednostavno vidio da to pali u Hrvatskoj. To svi ovi što imaju brade zjevaju. No, no. Evo, ajmo sad vidjeti samo taj dio zjevanja o Momčilu Đujiću još jedan put, pa da demantiramo jedan intervju koji je dat jednim novinama u kojima isto stoluje jedan pop. Da se ono na dinari sjaji Đujiće, a kokarda na glavi. Da se ono na dinari sjaji Đujiće, a kokarda na glavi. A dinare svanuće sloboda doneće. Evo, kaže čovjek, podmetnuli su mu, kaže nije pjevao, sad smo vidjeli ipak da, ipak kao jedan vjerski čelnik bi trebao govoriti istinu, a ne bi trebao lagati. Razumljivo je to, ali opet nije ni on ovaj problem kao pojedinac. Dakle, problem je sustav koji jednostavno proizvodi takve kadrove, a svi drugi koji ne pristaju na tu igru, kao i u vrijeme Slobodana Miloševića, dakle, i to valja da vidite metodologiju rada, dakle, i u vrijeme Slobodana Miloševića, odnosno prije raspada Jugoslavije, dakle, glavno nasilje se događalo upravo u Srbiji u javnom životu. Ko se god nije htio u medijima, politici, gospodarstvu i tako dalje uklopiti u agresivni velikosrbijanski plan u Srbiji, bio je mican, bilo takozvanoj antibirokratskoj jogurt revoluciji, ili je bio ubijan ili drugim vrstama nasilja maknut iz pozicija javne moći. Očito da se u svim institucijama to događa, pa i danas, jel, kad imate u Srbiji, kad gledate životopis čelnih osoba, jel, radi se uglavnom o deklariranim četničkim vojvodama, koje samo za potrebe, kao i sada govore, da su zijevali, eto, nisu sudjelovali i slično. Da. Ali nije to, dakle, naš problem je opet, jesu naše državne institucije. Problem su naši. Evo, vidjeli smo ovdje i na slici, namjerno sam stavio bivšeg predsjednika Ivu Josipovića i aktualnog premijera Zorana Milanovića, kako uz bok stoje s velikim poštovanjem uz Porfirija. Zanimljivo je kako, evo, i kad budu one uskršnje i božićne poslanice patrijarha Irineja, da se u njima recimo govori o Kosovu kao svetoj zemlji, iako je, evo, i Republika Hrvatska priznala nezavisno Kosovo kao i sve demokratske zemlje u Europi. A ono što je još gore, kada se patrijarh Irinej obraća vjernicima, Srbima u Hrvatskoj, on kaže da se obraća Srbima u Hrvatskoj, Dalmaciji, Baniji, Lici, Kordunu i u Slavoniji. Znači, on ne priznaje Hrvatsku ovakva kakva jest. Oni Dalmaciju, Baniju, Liku, Kordun i dalje smatraju srpskim teritorijem, a čelnici, vidjeli smo predsjednika vlade i bivšeg predsjednika Josipovića, idu njima na noge, klanjaju im se, ljube im ruke, jedu s njima onaj njihov kruh. Dakle, velikosrbijanski projekt je multiinstitucijski projekt, dakle, takozvane elitne institucije, dakle, državne, društvene, znači intelektualne, jel, i vjerske, jednostavno sudjeluju u tome, što znači da kadrovi koji se ne žele uklopiti u to jednostavno nemaju prolaza. Ono što isto treba opet ovdje da se vratimo našim temeljnim problemima koje mi možemo riješiti, a to je stanje u Republici Hrvatskoj, i da bismo vidjeli koliko su stvari duboke, jel, kad govorimo o četnicima i tako dalje, valja znati, jel, da je primjerice u Drugom svjetskom ratu na prostoru srednjeg Jadrana, ajmo tako reći, približno od Šibenika pa dolje ispod Makarske, da su postojale četničke postrojbe od nekoliko tisuća četnika, jel, od zapovjednika pa do zadnjeg četnika, niti jedan nije bio srpskog etničkog podrijetla, nego sve su bili etnički Hrvati. Da bismo vidjeli, jel, dakle, da to prebiva, jel, u hrvatskom društvu i taj proces, jel, zbog raznih motiva, interesa, pogotovo u vrijeme prve Jugoslavije, privilegije. To je nastavak te Orjune. Dakle, Orjune ili
Isto tako kad gledamo nekakve... Ima li danas Orijune profesore? Ima i na drugi način. U nekim dijelovima nekih klubova. Dakle, u vrijeme kad je predsjednik Josipović bio predsjednik i obzirom na njegovu politiku i njegovo kretanje, dakle, i rehabilitacije Republike Srpske, najveće zločinačke tvorevine nakon drugog svjetskog rata u Europi, dakle, jedna od njegovih temeljnih vanjsko-političkih zadaća bila je dakle, ponovno vratiti Srbiju na međunarodnu scenu i ona se zapravo preko njega vratila, ne samo Tadić, nego Republika Srpska. Recimo, on je bio jedini ili prvi političar, dakle, službena državna osoba tog ranga koja je otišla posjetiti Republiku Srpsku i on je mjesecima tamo hodočasio. Ja sam ga u kolumnama često nazivao tada trećerazrednim srbijanskim činovnikom, objašnjavajući, navodeći činjenice o čemu se to radi. A bio je čak i prijatelj sa vladikom Zahumsko-Hercegovačkim Grigorijem, čije sjedište u Mostaru, koje je, nažalost, evo, uspio čak i dubrovačkog biskupa monsinjora Matu Uzinića uvjeriti da je on veliki ekumenist, a zapravo je propagator velikosrpske ideologije, samo ove Dodikove linije koju podržavaju, ne znam, čak i neki portali u Hercegovini koji su povezani na više načina sa Dodikom, bili su čak i sa onim kontroverznim Kačavendom koji je bio onda kasnije u seksualnom skandalu sa vrlo neprimjereno. Evo, da bismo vidjeli psihološki profil, evo, sami ste se naveli jedan primjer, mogli bi ih navesti jako puno, dakle, radi se osobama koje, iako su vjerske, jel, i javne osobe, jel, sa nekakvom javnom odgovornošću, ne samo u vjerskom, nego i uopće smislu, dakle, očito, jel, što rade, jel, pa onda neće se ispričati, reći, ne znam, ponjelome ili nešto, nisam mislio u tom trenutku, nego, dakle, otvoreno, jel, govore kako to nije istina i da to, da su samo zijevali. Jel, evo da vidimo, da vidimo sad, imat ćemo i telefon malo kasnije, da vidimo sad još prije reklama jedan prilog, vidjet ćemo, ja sam spomenuo ovdje Kačavendu, to je, dakle, jedan vrlo cijenjeni pravoslavni vjerski čelnik. Vasilije Kačavenda, tuzlansko-zvornički episkop 13.7.95. u Srebrenici, evo, da vidimo, osim što je blagoslivljao Ratka Mladića, šta je rekao o Hrvatima, šta je rekao o Bošnjacima, da vidimo. Ja želim da čestitam gospodinu generalu i preko vas, hrabroj srpskoj vojsci, vojnicima i vojskovođama, tim novim našim odvodićima, koji su u svakoj prilici spremni steći i put poteći i na strašnom mjestu odstojati u odbrani vječnih ideala vjere naše pravoslavne, imena Srbinog i otačbine, koji hrabro nose krš časni da bi dobili slobodu zlatnu, da im izrazite moju zahvalnost što su staru srpsku Uroševu prestonicu oslobodili od nekrsta i od križa. I budite sigurni da nije bez razloga što i Hrvati kukaju, što Srebrenica postaje ponovo srpska. Mi osjećamo da Božja ruka vodi nas, jer zar nije čudo Božje, braćo i sestre, da poslije tolikih žrtava samo oko Srebrenice, stare srpske prestonice, Uroša nejakoga, zar nije čudo i milost Božja da evo za tri dana oslobode hrabri srpski borci srpsku zemlju okupirani od Osmanlija, da tamo gdje je časni krst sijao postavili su ruglo polumjeseca. Krv vapije za osvetom, svetići se srpski narod rušio je najmoćnije imperije. I evo, dočekujemo radosne dane, polako približavajući se onome trenutku kada će se ponovo poslije kosovske bitke ujediniti i vaspostaviti srpska država. Da li će biti velika ili mala, uopšte nije važno, neka bude onolika kolika je potrebna da Srbi na njoj mogu slobodno da žive, da slobodno dišu, da slobodno rade. Kačavenda je kasnije bio uhvaćen u vrlo nezgodnom seksualnom skandalu, ne sa ženama. Neki portali koji vole ovako i mene prozvati tamo u Mostaru, su vrlo bliski sa Kačavendom iz više razloga. Kako komentirati, evo, to
to podložništvo, evo imali smo Josipovića koji je bio dobar s Dodikom, Dodik sa ovakvima, kud to Hrvatska ide, profesore? Neke stvari su pripremljene prije 90. godine, to znači infiltracija nove situacije u Hrvatskoj, to znači i novih političkih institucija i zapravo već tada, 90. godine, hrvatske institucije su bile infiltrirane upravo od ovakvih kadrova koji su se sada prikrivali na razne načine, ali po dijelima ih prepoznajemo. I zato valja naglasiti opet, da se ne bi shvatilo kako je sad ovdje se proizvodi nekakva generalna antisrpska, ne antisrbijanska, nego antisrpska histerija, valja reći da usprkos ovakvom zastrašujućem psihološkom pritisku, dakle medija, Srpske pravoslavne crkve Miloševića u ono vrijeme, ipak statistički gledamo većina etničkih Srba u Hrvatskoj nije tome podlegla, nego jedan dio, ali manji od 50% se uključio u srbijansku oružanu agresiju. A isto tako valja naglasiti da je određeni broj, dakle, etničkih Srba u Hrvatskoj da su bili dragovoljci Domovinskog rata. I sad ono što je najpoučnije i najzanimljivije, ti dragovoljci, dakle, etnički Srbi koji su branili svoju domovinu Hrvatsku, oni su od državnog sustava više šikanirani nego Hrvati, branitelji. Što je? To znači da zapravo moćne političke strukture od 90-ih u Hrvatskoj nisu dopustili, da etnički Srbi koji su pokazali svoju socijalnu svijest, domoljubnu hrvatsku svijest, dakle da vole prostor i ljude i ambijent i društvo u kojem žive, dakle nije im se dalo da se politički artikuliraju, da oni budu predstavnici, dakle, etničkih Srba u Hrvatskoj po svim, ne po etničkim, nego po socijalnim referencama. To su, dakle, pravoslavci. Što je s Hrvatskom pravoslavnom crkvom? Bili problem taj bio riješen, recimo, da imamo Hrvatsku pravoslavnu crkvu? Sigurno da tortura i zapravo vjernička potreba pravoslavaca, naime i taj proces opet možemo pratiti iz ranijih stoljeća, gdje Srpska pravoslavna crkva, pogotovo nakon 918. godine, a i prije toga Kuen Hedervar i razni drugi vladari na hrvatskim prostorima, po onoj staroj divide et impera, to znači davanjem povlastica manjinama, bilo vjerskim, etničkim ili po nekakvim drugim kriterijima, stvarali su taj razdor u matičnome društvu, pa se to nastavljalo i dalje. To znači, pogotovo u vrijeme od 18. godine i prisilom na druge načine, jednostavno su ljudi zbog egzistencije i drugih razloga bili prinuđavani da u vrlo kratkom roku se izjašnjavaju, ako su bili pravoslavci, da se izjašnjavaju etničkim Srbima, najprije fingirano, a onda u tom stilu kad se vidi da se isplati, odgajaju se djece, onda se oni zaista tako i osjećaju. Kad bi se ušlo u tu genezu, moglo bi se ići u ranija stoljeća, dakle, pravoslavlje i u Hrvatskoj i u BiH je veoma složen i etnički i uopće povijesni proces, ali zahvaljujući dvijema Jugoslavijama gdje ta srbizacija ili velikosrpstvo imalo dominantnu ulogu unutar državnog i društvenog sustava, omogućilo je da zapravo ako hoćete biti pravoslavac, možete biti samo Srbin. To se pogotovo odnosilo, dakle, i na Makedonce i na Crnogorce. Mislim, da bi oni mogli puno uvjerljivije to svjedočiti. To znači isto tako kad se radi o Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi, kad se god nakon 90. pojavi nekakav pokušaj osnivanja Srpske pravoslavne crkve, što je legitimno pravo, dakle, da bilo tko može osnivati sukladno svojim uvjerenjima vjerske zajednice i davati i nazivati ih onako kako želi i kako vjeruje, onemogućava se osnivanje Srpske, odnosno Hrvatske pravoslavne crkve u Hrvatskoj pozivanjem na NDH ili Hrvatsku pravoslavnu crkvu koja je tada 42. osnovana. Dakle, tako da sigurno da ima u Hrvatskoj građana, državljana koji bi htjeli svoje vjersko pravoslavlje izražavati u okviru Hrvatske pravoslavne crkve, ali to se onemogućava prvenstveno od hrvatskih infiltriranih izdajničkih državnih institucija. Na telefonskoj liniji u Kistanjima imamo zamjenika načelnika općine, mladog Roku Antića. Gospodine Antiću, dobro vam večer. Dobro večer vama, svim gledateljima Bujiše u domovini i iseljeništvu i vašem cijenjenom gostu studiju. Gospodine Antiću, namjerno nisam danas zvao nikog iz Vukovara, iako bi tamo imali ljudi dosta za reći, ali čini mi se da se ta klica sukoba koju neki prizivaju sa istoka ponovo, nažalost, proširila i na Kistanje. Recite mi točno što se događa u Kistanjima, ima li tamo nekih problema, provokacija,
Jesu li to incidenti ili se to događa sustavno? Tamo su, evo da kažemo našim gledateljima, naši dragi Hrvati iz Janjeva se naselili, protjerani ste s Kosova od strane Srbijanaca i njihove agresije, našli ste ovdje ili ste barem mislili da ćete naći svoj mir i onda se eto događa nešto vrlo, vrlo čudno. No ovako, mene za početak kao kršćanina zaista o žalosti ovo što sam vidio i ovo su vrlo opasne tendencije. Znači da su kistanje oči Domovinskog rata bile jezgra jedne velikosrpske četničke pobune, to je valjda svima jasno. Jedan od glavnih podupiratelja četničkog pokreta i četničke pobune u Hrvatskoj državi je bila upravo Srpska pravoslavna crkva, a ishodište je bilo kistanje i ovdašnji manastir Krka, koji se recimo nikada nije distancirao od četništva, otvorenog četništva, a takvih pojava ima nažalost i dan danas. Mi tome svjedočimo konstantno, to je jedan kontinuitet, a znamo, hvala Bogu, mislim, nažalost, kakve su potpise ovdje ostavili zločinci i Simo Dubajić koji je recimo iz Kistanja, kao i pop Momčilo Đurić koji je haračio ovdje i tako dalje. Ja bi... Kako vi doživljavate, gospodine Antiću, kako vi doživljavate kad danas čelnik Srpske pravoslavne crkve u Hrvatskoj veliča Momčila Đujića koja je evo iz kraja u kojem živite? Ma, iskreno rečeno, mene to i nije puno iznenadilo, jer znate, prije izbora episkopa Porfirija Perića, prijelazni administrator Zagrebačko-Ljubljanske eparhije bio je vladika dalmatinskih Fotije, koji već 15 godina vodi dalmatinsku eparhiju. I ja sam navijao za opciju da njega izaberu, pa da vi malo u centru Zagreba vidite kako se njegove, recimo, četnički pokret. To bi bilo vrlo zanimljivo. A ja bih vas samo nakratko podsjetio na jedan detalj iz svibnja 2011. godine koji se ovdje dogodio. Znači, zašto se nikada, recimo, nije pokrenula istraga protiv jednog dugogodišnjeg igumana u manastiri Krka, Germana Bogojevića, koji u jednom lokalu, recimo u obližnjim Đevarskama, razbije bocom hrvatski grb na zidu, sustavno provocira, a još je ohrabri da prijeti smrću hrvatskom branitelju koji ga je, recimo, raskrinkao objavljujući inkriminirane fotografije na koje se jasno... Riječ je da kažemo gledateljima, imali smo to u Bujici o Željku Huljevu, novinaru braniteljskog portala i branitelju. Navodno je Bogojević umeđu vremenu osuđen na godinu dana uvjetno, prebačen je negdje u Slavoniju, valjda da tamo šire ekumenizam, a odvjetnik u tom procesu je imao iz Srbije. Ja sad ne znam, jel smijem ja sebi njemačkog odvjetnika recimo dovesti u Hrvatsku, ne znam po kojim to zakonima je mogao imati odvjetnike iz Srbije. No dobro, gospodine Antiću, vidjeli smo na ovom telopu kad se vi javljate srpske mladiće sa tri prsta na ulazu u Kistanju. Sad ćemo vidjeti još evo i jedan telop. Vidjet ćemo kako to izgleda kada suživot Hrvata i Srba u Kistanjima. Evo, vidimo ovdje, ovo su sve fotografije sa Facebook stranica. Ovo su sve fotografije koje drugi mediji prešućuju. Evo kako je lijepo ukrašena Srpska pravoslavna crkva tamo kod vas. Kako je živjeti sa time onako? I je li Porfirije zapravo jedini ili znate možda još nekog iz njihovog svećenstva ko nastupa na ovaj način kako nastupa? Ma gledajte, ja ću tu biti potpuno otvoren i reći da konkretno najveći širitelj i propagator četničkog pokreta u Kistanjama je pop Đorđe Veselinović, parok kistanjski, koji recimo funkcionira kao paralelna vlast u općini, znate. Manastir Krka je paralelna institucija vlasti, recimo oni određuju što se treba raditi, a SDSS-ova vlast to mora nakon toga provjeriti. Odgovorno tvrdim, vladajući SDSS u općini Kistanje, što se srpske opcije tiče, ne smije imati konkurenciju političku. Da bi se to provelo, pojedini pravoslavni popovi, kao na primjer ovaj spomenuti, vrše neviđeni pritisak na srpsko stanovništvo koje uglavnom starije životne dobi, recimo pod prisilom oni moraju glasati za SDSS jer inače nema obilaska bolesnika, nema pomoći, nema lijekova i tako dalje. Jer za njih tko nije za SDSS, taj nije dovoljno dobar Srbin. A recite mi, Antiću, kada dolaze vladine delegacije, jel dođu u općinu Kistanje da razgovaraju s vama o vašim problemima, problemima Hrvata i svih ostalih građana koji tamo žive, ili odu negdje drugdje? Recimo, malo je poznato da je potpredsjednik Grčić Branko iz Kistanja,
Jel on dođe kad tamo ili ode negdje drugdje? Ministar Branko Grčić je u istinu iz Kistanja. Ja sam se nedavno pitao, recimo 3,5 godine je prošlo od ove kukuriku vlasti i Kistanje vam je kao jedna radioaktivna zona, znate. Recimo kada službeno dolaze ministri, oni odu dolje lijepo na klanjanju kod Fotija. A recimo službenih susreta i kontakata u općini Kistanje, ono redovitih nema. I kad su bili ono incidenti, recite nam kratko za kraj, da zna javnost, jesu to vaši neki huligani tukli bogoslove ili su bogoslovi došli s nekim majicama i šta je pisalo na majicama da se provocira Hrvate koji su protjerani sa Kosova? Na majicama je pisalo recimo Kosovo je Srbija, majice s otpilima su konstanta, recimo dvoglavi orao i tako dalje. I ja se čudim toj hrabrosti. Oni su nekad recimo hrabrost pokazivali preko društvenih mreža, recimo iz Australije, iz Kanade, Srbije i tako dalje, ali recimo prilikom preobraženja, kad je onaj centralni njihov blagdan tamo iza naše Velike Gospe i tad se skupi 10,000 Srba na ovim područjima i to je onako, Bože me oprosti, ali onako orgije blage. Gospodine Antiću, bit ćete uskoro gost u Bujici. Želim vam svu sreću i pozdrav Hrvatima u Kistanju. Hvala vam lijepo, samo za kraj ako smijem. Da nije bilo Bujice, ta se istina ne bi pronjela. Ja ću još najaviti, hvala vam, i u sklopu ovog javljanja najavljujem da vam tamo dolazi, mislim u nedjelju 19.4. oko 18 sati Tihomir Dujmović promovirati zajedno sa profesorom Hebrangom svoju knjigu Hrvatska u raljama djece komunizma. To je u Kistanjima, dakle u nedjelju, u koliko? U 18 sati? U 18 sati u Domu kulture. I ja dođite tamo svi. Naše ljude iz Promine, iz Lišana, iz obližnjih dijelova Stankovaca da nam se pridruži. I hoće. Evo, a dan prije Dujmović u Dugopolju u 19 sati, to je za moje prijatelje u Splitu i drugdje nek dođu. Idemo sad na reklame, dragi gledatelji, nemamo puno vremena, imamo još jedno javljanje. Hvala Roko. Lana Karlovačka tiskara najveći je proizvođač tiskane komercijalne kartonske ambalaže, a uz to je i klasična tiskara za proizvodnju brojnih grafičkih proizvoda. Kutije i upute za farmaceutsku industriju, kutije za prehrambenu industriju, kutije iz valovitog kartona, samo su dio asortimana čiju kvalitetu potvrđuju naši klijenti, renomirane tvrtke hrvatskog gospodarskog života. Suvremena tiskara i moderna tvornica visokokvalitetne kartonske ambalaže. Lana Karlovačka tiskara d.d. U 1971. u Samoboru je osnovana tvrtka DIV, danas članica DIV Grupe. Sve je započelo tvornicom za proizvodnju vijičane robe, a širenje asortimana i ulaganje u nove tehnologije dovelo je do današnje brojke od 3,500 zaposlenika, te statusa europskog lidera. DIV Grupa primat u brodograđevnom i drugim sektorima, osim vijičanom robom, ostvaruje i visoko kvalitetnim asortimanom strojarskih dijelova, pribora za željeznički program, kao i proizvodima prema nacrtima naših klijenata. Posebno mjesto zauzima građevinski mjerni, te alat opće namjene iz našeg brenda Modex Profiline, koji zadovoljava najviše standarde kvalitete, ali i sve potrebe naših kupaca. Provjerite i vi zašto su naši klijenti jedni od najvećih svjetskih brendova i zato kada tražite kvalitetu, zatražite proizvode DIV Grupe. Evo profesore, vi ćete sigurno komentirati ovo sa Kistanjima. Prije toga još jedna informacija koju sam dobio iz Vukovara. Da ne zanemarimo naše Vukovarce. Vjerovali ili ne, evo, tamo postoji jedno selo, zove se Borovo selo, to već svi znaju. Tamo postoji jedno kulturno-umjetničko društvo, zove se Branislav Nušić. Oni sutra, zapravo čelnik tog kulturno-umjetničkog društva je gospodin Rade Bosić, on je bivši načelnik općine Borovo selo i u vrijeme okupacije tamo je dočekivao i Šešelja. A sada pod krinkom neke proslave kulturno-umjetničkog društva za sutra u Borovo selu priprema feštu povodom oslobađanja Gorana Hadžića. Znači pod krinkom kuda
pripremaju se fešte za ratne zločince, njima u čast, ljudi koji su sudjelovali u okupaciji Hrvatske. Vidimo to, vidimo ovu posljedicu u Kistanjima, komentar. Dakle, ovo što smo kratko vidjeli u Kistanjima nije, dakle, iznimka, nego gotovo na svim okupiranim područjima, to znači od Kninskog područja preko Korduna, Banovine, zapadne Slavonije, a osobito je bolno upravo to. Dakle, u Borovom selu su, dakle, još radikalnije scene ovoga tipa. Valja podsjetiti da je uskoro obljetnica 2. svibnja, dakle, povodom 2. svibnja 1991. godine, kada je u Borovom selu izvršen zastrašujući pokolj i masakriranje 13 hrvatskih redarstvenika, a 21 je ranjen. Dakle, 13 njih je ubijeno i masakrirano, a 21 je ranjen. Dakle, i takve scene, kao što smo vidjeli u Kistanju, dakle, događaju se redovito na vukovarskom području, a pogotovo u Borovom selu, tako da ne iznenađuje ovo što se povodom Gorana Hadžića to potpuno otvoreno radi, jel, i državne institucije na to uopće ne reagiraju, nego to štiti. To je njima normalno, da. Kad govorite ovo o Borovu selu i drugom svibnju, ja neću danas, dragi gledatelji, ali ću sigurno 2. svibnja pročitati imena i prezimena svih ubijenih hrvatskih redarstvenika i datume rođenja. Zato jer sam jučer, profesore, slušajući Hrvatsko radio, očekivao sam vijesti u 17 sati uz dužno poštovanje prema žrtvama. Slušao sam komemoraciju u Jadovnom i nekakvih 20 minuta su se čitala imena žrtava, dakle, u Jadovnom, u udarnom terminu Hrvatskog radija. Žrtve sigurno to zaslužuju, ali baš me zanima da li će Hrvatski radio čitati imena, prezimena, datume rođenja žrtava u Borovom selu, pa nakon toga žrtava u Škabrnji, pa nakon toga žrtava na Ovčari, pa možemo svaki dan čitati imena žrtava iz Domovinskog rata, kad već čitamo imena i drugih žrtava koje također poštujemo. To bi bilo primjereno. 17 sati umjesto vijesti svaki dan, pa 20 minuta čitat ćemo imena žrtava. Jel znate možda za to? Jučer ste slušali radio. Da, dakle, to je, kažem, opravdano i to je proističe iz jedne veoma velike kulture štovanja žrtava židovskog naroda povodom holokausta i držim da u toj kulturi, jel, poštivanja žrtava, to znači poštivanja i živih i poštivanja života, da će se valjda i u Hrvatskoj naučiti, jel, i puno toga se može naučiti od židovskog naroda, pa očekujem da će se i povodom, dakle, obljetnica velikih tragedija kao što je Blajburška ili povodom 18. 11. ili povodom 2. svibnja također, dakle, ta kultura poštivanja žrtava, jer onaj ko prešućuje žrtve, a to je rekao jedna od preživjelih žrtva holokausta, Elie Wiesel, dakle, ponovno ih ubija. Nažalost, mi u Hrvatskoj veoma, veoma često prešućujemo svoje žrtve. Uzastopce ubijamo, jel? Imamo sad evo još jednu aktualnu situaciju. Znam da nam je ostalo jako kratko vremena. Na telefonskoj liniji u Jastrebarskom imamo generala Marka Lukića, prvog zapovjednika legendarne antiterorističke jedinice Lučko, bivšeg pomoćnika ministra unutarnjih poslova i savjetnika prvog hrvatskog predsjednika do 1992. Gospodine Lukiću, dobar vam večer. Dobro večer vama, vašim gledateljima i vašem gostu. Mislio sam vas zvati u cijelu emisiju, ali nažalost sad imamo samo nekoliko minuta, ali i to je dovoljno da kažete ono što zanima javnost. Evo, kada se sad pojavi vaš telop na ekranu, pojavit će se jedna slika koju je objavio Max Portal, koja je izazvala veliko zanimanje najšire hrvatske javnosti. Neki tvrde da je tamo jedan ministar iz Milanovićeve vlade. Ja neću ništa tvrditi da me netko ne tuži, ali ćemo vidjeti sad i vašu sliku i tu sliku. Ja ću vas pitati, gospodine generale, što ste vi čuli? Koji bi to ministar mogao biti? Pa meni je svojevremeno bivši župan Splitsko-dalmatinski Branimir Lukšić pokojni rekao da je u posjedu slike na kojoj je Branko Grčić, potpredsjednik vlade, na barikadama Simidu Bajića. Prema tome, to je potvrđeno u nekoliko razgovora s njim i on je svjedočio da je tu sliku predao u predsjedništvo HDZ-a prije jedno 4 godine. Gospodine Lukiću, izgleda, ako je to tako, da bolje prolaze u Hrvatskoj Martićevi milicajci nego hrvatski redarstvenici. Pa to ste potpuno u pravu. Prema tome, ispada da je bolje bilo biti na strani Mile Martića nego na strani hrvatskih redarstvenika i demokratskih snaga u Hrvatskoj. Zato što kroz postojeću vladu, ali unatrag nekoliko godina, je očigledno
da Srbi vode jednu mudru kadrovsku politiku i preko SDP-a plasiraju svoje kadrove. To je mreža KOS-a koja neupitno upravlja Hrvatskom danas. Nikada nisu bili organizovaniji, nikada jači, nikada bolje posloženi, a mi nikada slabiji, nikada razjedinjeniji, nikada neorganizovaniji bez ikakve jasne nacionalne strategije. Gospodine Lukiću, to je nažalost naš problem, a ne njihov. Gospodine Lukiću, kakva je uloga prema vašim saznanjima? Bili ste dakle zapovjednik ATE Lučko, visoko u sustavu unutarnjih poslova, savjetnik predsjednika. Kako je, a imate sigurno dobre informacije i obavještajne i druge, prošlo je dosta godina pa smijete javno govoriti o tome, kako je uloga Branka Grčića, Milanovićevog gospodarskog čudotvorca, bila u Domovinskom ratu? Nikakva, osim što je bio na suprotnoj strani. Međutim, on je samo projekt velikosrpske politike danas ili Kosove, jedne tajne operacije koja ima za cilj u hrvatsku politiku plasirati svoje kadrove, i to po mogućnosti koji će raditi destrukciju sustava, koji će usporavati procese transformacije Hrvatske u modernu evropsku državu i zadržavati njenu vezu prema Beogradu i istočnim znači snagama koje su 70 godina zadnjih vladale Hrvatskom. I još zadnje pitanje, tko je prema vašim saznanjima gospodina Grčića doveo na Splitski fakultet? Također mi je profesor Lukšić rekao da je jedan profesor sa Splitskog ekonomskog fakulteta, koji je neupitno po njegovim tvrdnjama agent KOS-a, doveo Grčića i vodio ga cijelim putem kroz magisterij i doktorat sa namjerom da ga u datom trenutku plasiraju, znači, u hrvatsku politiku. To je 10 godina projekt koji su oni vodili, što znači da srpska ili velikosrpska politika ima jasnu kadrovsku strategiju. Oni unaprijed 5 godina znaju koji će kadar gdje plasirati. Gospodine Tako Lukiću, je tajnica od Raškovića, znači Opačićka, ona je ministrica socijalne skrbi, Grčić je tamo gdje treba i oni naprosto kontroliraju hrvatsku i političku scenu i stvarno hrvatsko stanje. Gospodine Lukiću, hvala vam lijepa i vašu zvatu u emisiju, jer ovo stvarno, da budica traje 3 sata, ja bi mogao raditi 3 sata, ali eto, nemamo toliko vremena. Hvala vam na javljanju iz Jastrebarskog. Hvala i vama i pozdrav svim vašim gledateljima. Za kraj, profesor Jurčević, znate, mnogi su kad je izašao ovaj video sa Porfirijem, što je nama centralna tema danas, to govorili, pa joj, šta pjeva Thompson, pa joj, šta pjevaju neki hrvatski svećenici. Ali to nije dobra usporedba. Dobra usporedba bi bila da kažemo što radi katolički nadbiskup u Beogradu. A ono što je interesantno, što sam ja dobio kao podatke danas, a to o tome šute sve druge televizije, od 1920. nikada niti jedan katolik iz Srbije, dakle Hrvat, nije bio nadbiskup. Trenutačno je tamo katolički nadbiskup Slovenac Stanislav Hočevar. I Hrvati iz Vojvodine mi kažu da se obredi na katoličkim misama u Srbiji ne služe na hrvatskom, zapravo u katedrali u Beogradu, ne služe na hrvatskom, nego se služe na srpskom jeziku. I pazite sad, znači ovdje Porfirije pjeva Momčili Đujiću, a tamo mi ni nemamo nekog Hrvata da bude nadbiskup i ne smije služiti misu na hrvatskom, nego je služi na srpskom jeziku. I još drugi podatak, osim što su protjerali 40.000 Hrvata, katoličkoj crkvi u Srbiji vraćeno je svega 20% otete komunističke imovine, a Srpska pravoslavna crkva do sada je uspjela vratiti više od 80%. Komentar za kraj. Evo, nažalost, u bujici smo, a to je jedina mogućnost, nažalost, u hrvatskom medijskom prostoru otvorili cijeli niz tema, pa ću ja iskoristiti ovu završnu rečenicu da zapravo ono najbitnije, a što smo i otvorili na početku emisije, dakle, sve poruke u Hrvatskoj, pa i u Bosni i Hercegovini, kad se radi o srbijanskoj oružanoj agresiji, od ravnoteže, krivnje, izjednačavanja žrtava i zločinaca, a pogotovo Republika Srpska i ovo što je otvorio general Luki, što se događa u Hrvatskoj, dakle, sve poruke su, uključujući i ovo pjevanje, dakle, sve socijalne, javne, političke su da se zločin, i to ratni zločin, organizirani, isplati, raditi u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini. I to je ono od čega se zapravo i danas treba lediti krv u žilama kad ovo slušamo i zapravo kad se ponavlja povijest svaki 20 godina ovdje, i to na najgori mogući način.
I zaključno, dakle, pustimo to što radi agresivna politika velikosrbijanska, dakle, naš problem koji mi možemo i moramo riješiti da se ne bi ponovila ta tragična povijest, jest, dakle, urediti naše institucije, da tu ne mogu dolaziti osobe kao što su ove koje su, dakle, bile od dva prethodna predsjednika, to znači 15 godina, do cijelog niza premijera koje su izravno, posredno i tako dalje razarale, uništavale, upropaštavale hrvatsku budućnost. Profesore, hvala vam lijepa na gostovanju. Biti će još tema, još ćete govoriti. Nemamo, nažalost, više od 55 minuta. Profesora Jurčevića i još mnoge druge ugledne hrvatske profesore i doktore možete, dragi gledatelji, vidjeti sutra u 11 sati u Lisinskom, kada će Etičko nacionalno sudište izreći svoje osude za Stipu Mesića, Vesnu Pusić i Milorada Pupovca. A čitat će se u Lisinskom sutra u 11 i javno optužnica za veleizdaju za Zorana Milanovića, koju je velikim dijelom sastavio profesor dr. Zdravko Tomas. Tamo će biti profesor Šeparović, tamo će biti još neki profesori, biti će i predstavnici Vukovarskog stožera, biti će i ljudi iz Savske 66 koji danas prosvjeduju već točno 180. dan. Bilo je to sve za danas, sve za ovaj tjedan. Vidimo se drugi tjedan u ponedjeljak u 20 sati i 5 minuta. Sutra u 11 dođite, ljudi, u Lisinski. Doviđenja. Recimo, oni određuju što se treba raditi, a SDSS-ova vlast to mora nakon toga provjeriti. Odgovorno tvrdim, vladajući SDSS u općini Kicanje, što se srpske opcije tiče, ne smije imati konkurenciju političku. Da bi se to provelo, pojedini pravoslavni popovi, kao na primjer ovaj spomenuti, vrše neviđeni pritisak na srpsko stanovništvo koje uglavnom starije životne dobi, recimo pod prisilom oni moraju glasati za SDSS jer inače nema obilaska bolesnika, nema pomoći, nema lijekova i tako dalje. Jer za njih tko nije za SDSS, taj nije dovoljno dobar Srbin. A recite, ove... recite mi, Antiću, kada dolaze vladine delegacije, jel dođu u općinu Kistanje da razgovaraju s vama o vašim problemima, problemima Hrvata i svih ostalih građana koji tamo žive, ili odu negdje drugdje? Recimo, malo je poznato da je potpredsjednik Grčić Branko iz Kistanja. Jel on dođe kad tamo ili ode negdje drugdje? Ministar Branko Grčić je u istinu iz Kistanja. Ja sam se nedavno pitao, recimo, 3,5 godine je prošlo od ove kukuriku vlasti i Kistanje vam je kao jedna radioaktivna zona, znate. Recimo, kada službeno dolaze ministri, oni odu dolje lijepo na klanjanju kod Fotija. A recimo službenih susreta i kontakata u općini Kistanje, ono redovitih nema. I kad su bili ono incidenti, recite nam kratko za kraj, da zna javnost, jesu to vaši neki huligani tukli bogoslove ili su bogoslovi došli s nekim majicama i šta je pisalo na majicama da se provocira Hrvate koji su protjerani sa Kosova? Na majicama je pisalo recimo Kosovo je Srbija, majice s otpilima su konstanta, recimo dvoglavi orao i tako dalje. I ja se čudim toj hrabrosti. Oni su nekad recimo hrabrost pokazivali preko društvenih mreža, recimo iz Australije, iz Kanade, Srbije i tako dalje, ali recimo prilikom preobraženja, kad je onaj centralni njihov blagdan tamo iza naše Velike Gospe i tad se skupi 10,000 Srba na ovim područjima i to je onako, Bože me oprosti, ali onako orgije blage. Gospodine Antiću, bit ćete uskoro gost u Bujici. Želim vam svu sreću i pozdrav Hrvatima u Kistanju. Hvala vam lijepo, samo za kraj, ako smijem. Da nije bilo Bujice, ta se istina ne bi pronijela. Ja ću još najaviti, hvala vam, i u sklopu ovog javljanja najavljujem da vam tamo dolazi, mislim u nedjelju, 19.4. oko 18 sati, Tihomir Dujmović promovirati zajedno sa profesorom Hebrangom svoju knjigu Hrvatska u raljama djece komunizma. To je u Kistanjima, dakle u nedjelju, u koliko? U 18 sati? U 18 sati u Domu kulture. Dođite tamo svi. Naše ljude iz Promine, iz Lišana, iz obližnjih
dijelova Stankovaca da nam se pridruži. I hoće. Evo, a dan prije Dujmović u Dugopolju u 19 sati, to je za moje prijatelje u Splitu i drugdje nek dođu. Idemo sad na reklame, dragi gledatelji, nemamo puno vremena, imamo još jedno javljanje. Hvala Roko. Lana Karlovačka tiskara najveći je proizvođač tiskane komercijalne kartonske ambalaže, a uz to je i klasična tiskara za proizvodnju brojnih grafičkih proizvoda. Kutije i upute za farmaceutsku industriju, kutije za prehrambenu industriju, kutije iz valovitog kartona, samo su dio asortimana čiju kvalitetu potvrđuju naši klijenti, renomirane tvrtke hrvatskog gospodarskog života. Suvremena tiskara i moderna tvornica visokokvalitetne kartonske ambalaže. Lana Karlovačka tiskara d.d. U 1971. u Samoboru je osnovana tvrtka DIV, danas članica DIV Grupe. Sve je započelo tvornicom za proizvodnju vijičane robe, a širenje asortimana i ulaganje u nove tehnologije dovelo je do današnje brojke od 3.500 zaposlenika, te statusa europskog lidera. DIV Grupa primat u brodograđevnom i drugim sektorima, osim vijičanom robom, ostvaruje i visoko kvalitetnim asortimanom strojarskih dijelova, pribora za željeznički program, kao i proizvodima prema nacrtima naših klijenata. Posebno mjesto zauzima građevinski mjerni, te alat opće namjene iz našeg brenda Modex Profiline, koji zadovoljava najviše standarde kvalitete, ali i sve potrebe naših kupaca. Provjerite i vi zašto su naši klijenti jedni od najvećih svjetskih brendova i zato kada tražite kvalitetu, zatražite proizvode DIV Grupe. Evo profesore, vi ćete sigurno komentirati ovo sa kistanjima. Prije toga još jedna informacija koju sam dobio iz Vukovara. Da ne zanemarimo naše Vukovarce. Vjerovali ili ne, evo, tamo postoji jedno selo, zove se Borovo selo, to već svi znaju. Tamo postoji jedno kulturno-umjetničko društvo, zove se Branislav Nušić. Oni sutra, zapravo čelnik tog kulturno-umjetničkog društva je gospodin Rade Bosić, on je bivši načelnik općine Borovo selo i u vrijeme okupacije tamo je dočekivao i Šešelja. A sada pod krinkom neke proslave kulturno-umjetničkog društva za sutra u Borovo selu priprema feštu povodom oslobađanja Gorana Hadžića. Znači pod krinkom kuda pripremaju se fešte za ratne zločince, njima u čast, ljudi koji su sudjelovali u okupaciji Hrvatske. Vidimo to, vidimo ovu posljedicu u kistanjima, komentar. Dakle, ovo što smo kratko vidjeli u kistanjima nije, dakle, iznimka, nego gotovo na svim okupiranim područjima, to znači od Kninskog područja preko Korduna, Banovine, zapadne Slavonije, a osobito je bolno upravo to. Dakle, u Borovom selu su, dakle, još radikalnije scene ovoga tipa. Valja podsjetiti da je uskoro obljetnica 2. svibnja, dakle, povodom 2. svibnja 1991. godine, kada je u Borovom selu izvršen zastrašujući pokolj masakriranje 13, ne 12, nego 13 hrvatskih redarstvenika, a 21 je ranjen. Dakle, 13 njih je ubijeno i masakrirano, a 21 je ranjen. Dakle, i takve scene, kao što smo vidjeli u Kistanju, dakle, događaju se redovito na vukovarskom području, a pogotovo u Borovom selu, tako da ne iznenađuje ovo što se povodom Gorana Hadžića to potpuno otvoreno radi, jel, i državne institucije na to uopće ne reagiraju, nego to štite. To je njima normalno, da. Kad govorite ovo o Borovu selu i drugom svibnju, ja neću danas, dragi gledatelji, ali ću sigurno 2. svibnja pročitati imena i prezimena svih ubijenih hrvatskih redarstvenika i datume rođenja. Zato jer sam jučer, profesore, slušajući Hrvatsko radio, očekivao sam vijesti u 17 sati uz dužno poštovanje prema žrtvama. Slušao sam komemoraciju u Jadovnom i nekakvih 20 minuta su se čitala imena žrtava, dakle, u Jadovnom, u udarnom terminu Hrvatskog radija. Žrtve sigurno to zaslužuju, ali baš me zanima da li će Hrvatski radio čitati imena, prezimena, datume rođenja žrtava u Borovom selu, pa nakon toga žrtava
u Škabrnji, pa nakon toga žrtava na Ovčari, pa možemo svaki dan čitati imena žrtava iz Domovinskog rata, kad već čitamo imena i drugih žrtava koje također poštujemo. To bi bilo primjereno. 17 sati umjesto vijesti svaki dan, pa 20 minuta čitat ćemo imena žrtava. Jel znate možda za to? Jučer ste slušali radio. Da, dakle, to je, kažem, opravdano i to je proističe iz jedne veoma velike kulture štovanja žrtava židovskog naroda povodom holokausta i držim da u toj kulturi, jel, poštivanja žrtava, to znači poštivanja i živih i poštivanja života, da će se valjda i u Hrvatskoj naučiti, jel, i puno toga se može naučiti od židovskog naroda, pa očekujem da će se i povodom, dakle, obljetnica velikih tragedija kao što je Blajburška ili povodom 18. 11. ili povodom 2. svibnja također, dakle, ta kultura poštivanja žrtava, jer onaj ko prešućuje žrtve, a to je rekao jedna od preživjelih žrtva holokausta, Elie Wiesel, dakle, ponovno ih ubija. Nažalost, mi u Hrvatskoj veoma, veoma često prešućujemo svoje žrtve. Uzastopce ubijamo, jel? Imamo sad evo još jednu aktualnu situaciju. Znam da nam je ostalo jako kratko vremena. Na telefonskoj liniji u Jastrebarskom imamo generala Marka Lukića, prvog zapovjednika legendarne antiterorističke jedinice Lučko, bivšeg pomoćnika ministra unutarnjih poslova i savjetnika prvog hrvatskog predsjednika do 92. Gospodine Lukiću, dobar vam večer. Dobro večer vama, vašim gledateljima i vašem gostu. Mislio sam vas zvati u cijelu emisiju, ali nažalost sad imamo samo nekoliko minuta, ali i to je dovoljno da kažete ono što zanima javnost. Evo, kada se sad pojavi vaš telop na ekranu, pojavit će se jedna slika koju je objavio Max Portal, koja je izazvala veliko zanimanje najšire hrvatske javnosti. Neki tvrde da je tamo jedan ministar iz Milanovićeve vlade. Ja neću ništa tvrditi da me netko ne tuži, ali ćemo... Zaposliti se u javni sustav, kad se javite na natječaj, morate donijeti potvrdu o nekažnjavanju. A abolirani ratni zločinci, dakle, oni donose potvrde iz pravosudnog sustava, dakle, da nisu nikada procesuirani. I to je razlika, dakle, očito je neko već tada... I još tuže novinare, recimo, mene kad ih prozivam, da. Očito je, dakle, već tada to proizvedeno, ima obilje, dakle, dokumenata, dokaze, još uvijek živi svjedoka iz sustava državnoga, koji mogu svjedočiti ovo što vam ja govorim, a budući sam, dakle, ja bio i osnivač i prvi ravnatelj Središnjeg arhiva Ministarstva obrane, dakle, o tome isto tako mogu svjedočiti koliko god hoćete i prema dokumentima. To je sad još jedna druga tema koju smo otvorili, ali s obzirom da gospodin Porfirije kaže da on nije pevao, sad ćemo mi samo onu sekvencu o Đujiću pustiti ponovo. Možda samo ovaj, nije on jedini. Dakle, on se, ako je to prošlo Stjepanu Mesiću, jel, da je zjevao u Australiji kad je pjevao ustaške pjesme, onda je čovjek jednostavno vidio da to pali u Hrvatskoj. To svi ovi što imaju brade zjevaju. Evo, ajmo sad vidjeti samo taj dio zjevanja o Momčilu Đujiću još jedan put, pa da demantiramo jedan intervju koji je dat jednim novinama u kojima isto stoluje jedan pop. Šta se ono na dinari sjaji, Đujiće, ako karda na glavi, šta se ono na dinari sjaji, Đujiće, ako karda na glavi, a dinare svanuće slobodan, doneće. Evo, kaže čovjek, podmetnuli su mu, kaže nije pjevao, sad smo vidjeli ipak da, ipak kao jedan vjerski čelnik bi trebao govoriti istinu, a ne bi trebao lagati. Razumljivo je to, ali opet nije ni on ovaj problem kao pojedinac. Dakle, problem je sustav koji jednostavno proizvodi takve kadrove, a svi drugi koji ne pristaju na tu igru, kao i u vrijeme Slobodana Miloševića, dakle, i to valja da vidite metodologiju rada, dakle, i u vrijeme Slobodana Miloševića, odnosno prije raspada Jugoslavije, dakle, glavno nasilje se događalo upravo u Srbiji u javnom životu. Ko se god nije htio u medijima, politici, gospodarstvu i tako dalje uklopiti u agresivni velikosrbijanski plan u Srbiji, bio je mican, bilo u takozvanoj antibirokratskoj jogurt revoluciji, ili je bio ubijan ili drugim vrstama nasilja maknut iz pozicija javne moći. Očito da se u svim institucijama to događa, pa i danas, jel, kad imate u Srbiji, kad gledate životopis čelnih osoba, jel,
radi se uglavnom o deklariranim četničkim vojvodama koje samo za potrebe, kao i sada govore, da su zijevali, eto, nisu sudjelovali i slično. Da. Ali nije to, dakle, naš problem je opet, jesu naše državne institucije. Problem su naši. Evo, vidjeli smo ovdje i na slici, namjerno sam stavio bivšeg predsjednika Ivu Josipovića i aktualnog premijera Zorana Milanovića, kako uz bok stoje s velikim poštovanjem uz Porfirija. Zanimljivo je kako, evo, i kad budu one uskršnje i božićne poslanice patrijarha Irineja, da se u njima recimo govori o Kosovu kao svetoj zemlji, iako je, evo, i Republika Hrvatska priznala nezavisno Kosovo kao i sve demokratske zemlje u Europi. A ono što je još gore, kada se patrijarh Irinej obraća vjernicima, Srbima u Hrvatskoj, on kaže da se obraća Srbima u Hrvatskoj, Dalmaciji, Baniji, Lici, Kordunu i u Slavoniji. Znači, on ne priznaje Hrvatsku ovakva kakva jest, oni Dalmaciju, Baniju, Liku, Kordun i dalje smatraju srpskim teritorijem, a čelnici, vidjeli smo predsjednika vlade i bivšeg predsjednika Josipovića, idu njima na noge, klanjaju im se, ljube im ruke, jedu s njima onaj njihov kruh. Dakle, velikosrbijanski projekt je multiinstitucijski projekt, dakle, takozvane elitne institucije, dakle, državne, društvene, znači intelektualne i vjerske, jednostavno sudjeluju u tome, što znači da kadrovi koji se ne žele uklopiti u to jednostavno nemaju prolaza. Ono što isto treba opet ovdje da se vratimo našim temeljnim problemima koje mi možemo riješiti, a to je stanje u Republici Hrvatskoj, i da bismo vidjeli koliko su stvari duboke, jel, kad govorimo o četnicima i tako dalje, valja znati, jel, da je primjerice u Drugom svjetskom ratu na prostoru srednjeg Jadrana, ajmo tako reći, približno od Šibenika pa dolje ispod Makarske, da su postojale četničke postrojbe od nekoliko tisuća četnika, jel, od zapovjednika pa do zadnjeg četnika, niti jedan nije bio srpskog etničkog podrijetla, nego sve su bili etnički Hrvati. Da bismo vidjeli, jel, dakle, da to prebiva, jel, u hrvatskom društvu i taj proces, jel, zbog raznih motiva, interesa, pogotovo u vrijeme prve Jugoslavije, privilegije. To je nastavak te Orjune. Dakle, Orjune ili isto tako kad gledamo nekakve... Ima li danas Orjune profesore? Ima i na drugi način. U nekim dijelovima nekih klubova. Dakle, u vrijeme kad je predsjednik Josipović bio predsjednik i obzirom na njegovu politiku, jel, i njegovo kretanje, dakle, i rehabilitacije Republike Srpske, najveće zločinačke tvorevine nakon Drugog svjetskog rata u Europi, dakle, jedna od njegovih temeljnih vanjsko-političkih zadaća bila je, dakle, ponovno vratiti Srbiju na međunarodnu scenu i ona se zapravo preko njega vratila, ne samo Tadić, nego Republika Srpska. Recimo, on je bio jedini, jel, i prvi političar, dakle, službena državna osoba tog ranga koja je otišla posjetiti Republiku Srpsku i on je mjesecima tamo hodočasio. Ja sam ga u kolumnama često nazivao tada, jel, trećerazrednim srbijanskim činovnikom, objašnjavajući, navodeći činjenice o čemu se to radi. Ja. A bio je čak i prijatelj sa vladikom Zahumsko-Hercegovačkim Grigorijem, čije sjedište u Mostaru, koje je, nažalost, evo, uspio čak i dubrovačkog biskupa monsinjora Matu Uzinića uvjeriti da je on veliki ekumenist, a zapravo je propagator velikosrpske ideologije, samo ove Dodikove linije koju podržavaju, ne znam, čak i neki portali u Hercegovini koji su povezani na više načina sa Dodikom, bili su čak i sa onim kontroverznim Kačavendom koji je bio onda kasnije u seksualnom skandalu sa vrlo neprimjereno. Evo, da bismo vidjeli psihološki profil, evo, sami ste se naveli jedan primjer, a mogli bi ih navesti jako puno. Dakle, radi se o osobama koje, iako su vjerske, jel, i javne osobe, jel, sa nekakvom javnom odgovornošću, ne samo u vjerskom, nego i uopće smislu, dakle, očito, jel, što rade, jel, pa onda neće se ispričati, reći, ne znam, ponjelome ili nešto, nisam mislio u tom trenutku, nego, dakle, otvoreno, jel, govore kako to nije istina i da to, da su samo zijevali. Jel, evo da vidimo sad, imat ćemo i telefon malo kasnije, da vidimo sad još prije reklama jedan prilog, vidjet ćemo, ja sam spomenuo ovdje Kačavendu, to je, dakle, jedan vrlo cijenjeni pravoslavni vjerski čelnik. Vasilije Kačavenda, tuzlansko-zvornički episkop
13.7.95. u Srebrenici, evo da vidimo, osim što je blagoslivljao Ratka Mladića, šta je rekao Hrvatima, šta je rekao Bošnjacima, da vidimo. Ja želim da čestitam gospodinu generalu i preko vas, hrabroj srpskoj vojsci, vojnicima i vojskovođama, tim novim našim odvodićima, koji su u svakoj prilici spremni steći i put poteći i na strašnom mjestu odstojati u odbranih vječnih ideala vjere naše pravoslavne, imena Srbinog i otačbine, koji hrabro nose krš časni da bi dobili slobodu zlatnu, da im izrazite moju zahvalnost što su staru srpsku Uroševu prestonicu oslobodili od nekrsta i od križa, i budite sigurni da nije bez razloga što i Hrvati kukaju što Srebrenica postaje ponovo srpska. Mi osjećamo da Božja ruka vodi nas, jer zar nije čudo, Božje braćo i sestre, da poslije tolikih žrtava samo oko Srebrenice, stare srpske prestonice, Uroša nejakoga, zar nije čudo i milost Božja da evo za 3 dana oslobode hrabri srpski borci srpsku zemlju okupirani od Osmanlija, da tamo gdje je časni krst sijao postavili su ruglo polumjeseca. Krv vapije za osvetom, sveteći se srpski narod rušio je najmoćnije imperije. I evo dočekujemo radosne dane, polako približavajući se onome trenutku kada će se ponovo poslije kosovske bitke od kostiju srpske dece radili, kako oni kažu, brojalice. I sad kad netko dolazi iz takvog miljeja, onda se ne trebamo čuditi da pjeva ovakve pjesme. Jer vidimo tu i riječi Dinara, dakle Hrvatska planina, vidimo Donji Lapac, dakle otvorene pretenzije. Ne dvojimo, dakle mogli bismo ići daleko u povijest, tamo u srednji vijek, kada je došlo do tog nekakve simbioze, ako možemo reći, između države, nacije i vjere, pa čak i po rodbinskoj liniji. I onda možemo pratiti cijeli niz stoljeća kada je Srbija nije postojala i zapravo uopće nije imala elemente države, onda je nositelj zapravo cijelog tog nekakvog identiteta, bila upravo Srpska pravoslavna crkva, ali njezina agresivnost i njezino formiranje sa tim nazivom Srpska pravoslavna crkva nije tako staroga vijeka, ona je bila rasijepljena. Dogodilo se, razumljivo, u prvoj Jugoslaviji pod Karađorđevićima 1920. godine, otkad se koristi taj naziv u privilegiranom smislu, i od tada je ona dobila sve ovlasti praktično na prostoru cijele Jugoslavije i od svih ostalih vjerskih zajednica na cijeli niz i formalnih, a pogotovo stvarnih načina bila je privilegirana i u funkciji, dakle, osvajačkih, agresivnih srbijanskih pretenzija. I ne samo, i ne samo možda što su se prilikom odlaska tenkova, dakle kad su kretali, blagoslivljali tenkove, pa se može onda izgovoriti da eto, išlo se negdje nešto možda štititi i tako dalje. Na mjestima zločina su se događala ta blagoslivljena sa jednakim intenzitetom i u glavnoj ulogi. To je ono što najviše treba zabrinjavati. I budući nije bilo suočavanja, suočavanje podrazumijeva, dakle, objektivnost, istinu, distanciranje od svega toga, i sigurno da u Srpskoj pravoslavnoj crkvi postoje ljudi koji su to i tada osuđivali, međutim oni nisu mogli doći, nažalost, do izražaja i očito ne mogu ni sada. I taj scenarij koji se ponavlja, to je ono što nas treba najviše zabrinjavati, dakle, to treba biti pouka, i potrebno bi bilo u hrvatskoj javnosti puštati ne ove snimke od prije 5 godina, nego snimke od prije 20 ili 25 godina. Imamo i te snimke, vidjet ćemo ih danas. Pa će se vidjeti da je to zapravo ista scenografija, isti zanos, i da se doslovno, dakle, nakon zločina koji su se počinili na okupiranim područjima, da se uredno sve što je opljačkano, uništeno, ubijeno, blagoslivlja kao nekako prosperitetno. Jedna od glavnih teza politike Srpske pravoslavne crkve, koju smo imali prilike čuti često zadnjih 20 godina, je gdje je Srpska pravoslavna crkva i Srpski pravoslavni grob, oni kažu tu je i Srbija. Zbog toga i zbog takve politike, vi ste spominjali kralja Aleksandra,
oni su vrlo slični Ruskoj pravoslavnoj crkvi, koja ne priznaje ukrajinsku, pa onda tako oni, na primjer, ne priznaju autokefalnost makedonske pravoslavne crkve, ili ono što je puno sad drastičnije i vidljivo i na nogometnim utakmicama i tako dalje. U Crnoj Gori je Srpska pravoslavna crkva glavni destabilizator države. Oni ne priznaju Crnogorsku pravoslavnu crkvu. Naime, to se dogodilo upravo od 20. možemo pratiti taj proces kad je jednostavno ispod položaja politike, političke velikosrbijanske ili beogradske moći zapravo date su ovlasti upravo takve, dakle, Srpskoj pravoslavnoj crkvi, koje su netipične za pravoslavne crkve koje su inače autokefalne po nacionalnom državnom smislu nakon šizme tamo u 11. stoljeću 1054. kada je došlo do podjele na istočnu i zapadnu crkvu, i nije uopće potrebno, jel, da jedna autokefalna, dakle samostalna crkva, njoj ne treba priznanje od druge crkve, a pogotovo ne od Srpske pravoslavne crkve. Međutim, političkim i drugim nasiljem, dakle i u Crnoj Gori i u Makedoniji, nametnuta je Srpska pravoslavna crkva sukladno pretenzijama, jel, jer se Makedonija zvala Južna Srbija i tako dalje. I sigurno da je, jel, ne samo, dakle, kad se radi o Hrvatskoj, nego, dakle, i u Crnoj Gori možemo pratiti taj proces, a pogotovo isto tako 90. godina, jel, kad je trebalo srediti stanje u Crnoj Gori od predsjedništva, izbora i svega onoga, da i Crna Gora bude u funkciji srbijanske oružane agresije, pa i izdizanju Miloševića. To je više ličilo ne na neku političku ikonografiju 20. stoljeća u Europi ili krajem 20. stoljeća, više ličilo na nekakve rituale iz srednjega vijeka u vrijeme teokratskih režima, jel, i glavna ikonografija Slobodana Miloševića u uzdizanju i kasnije bila je upravo ta, nažalost, crkvena i vjerska. Da, i kad, već spomenuti... kad se analizira, dakle, vjerski tisak, to je zanimljivo, dakle, uvijek se možda i da, eto, neki svećenik u zanosu ili pod utjecajem nečega trenutka ili nečeg drugoga to napravi, ali kad se uđe u analizu tiska, dakle, nečega što se piše, dakle, zastrašujuća razlika između tiska, dakle vjerskog tiska Srpske pravoslavne crkve 90. godina, da ne idemo dalje, a slično je bilo i u ranijim, jel, problematičnim situacijama, ali 90. godina, dakle, potpuno suprotno odgovora, recimo, evo, usporedit ćemo, dakle, sa govorom čelnih osoba u katoličkoj crkvi u Hrvatskoj. Dakle, to je dramatična razlika. S jedne strane imate govor, zaista je komunistički govor, govor dobra, jel, stišavanja strasti, poruka mira, ljubavi i tako dalje. S druge strane imate najagresivnije izljeve strasti, mržnje, razaranja i blagoslivanja svega toga. Pa upravo je to i temeljno pitanje. Nije sporan ekumenizam, nego je sporno to što Srpska pravoslavna crkva naprosto nastupa kao politička organizacija. Kad spominjemo tog Bulovića, koji je duhovni otac Porfirija, ispada da je on zapravo bio, upravo ovo što ste vi rekli, vrlo blizak, recimo, Mirjani Milošević svojedobno, prvoj dami Srbije. Neki kažu, neki su ga čak i nazivali, zapisao sam, evo, vladika pukovnik. On je po nekim podacima radio za srbijansku udbu. Zanimljiv je taj spoj kod njih. Možeš biti komunist poput Miloševića, možeš biti četnik poput Nikolića, možeš biti projugoslavenski demokrat poput Tadića, ali kad je u pitanju velikosrpski koncept, onda su svi Srbi jedinstveni, za razliku od nas Hrvata. Zapravo, mijenja se okvir, mijenjaju se ukrasi, dakle, mijenja se, dakle, možemo reći, dlaka, ali čut se, nažalost, ili sadržaj, bolje reći, uopće ne mijenja. Ne samo sada, jel, prije 5 godina, gdje već u ovoj proizvodnji zaborava u Hrvatskoj, već su neki naraštaj odrasli koji se ne mogu toga sjećati, a pogotovo zbog zaborava koji se proizvodi, nego i u vrijeme okupacije, dakle, na trećini i četvrtini Hrvatske. Odmah neposredno nakon toga, sjetimo se, dakle, nakon Oluje, već na Visovcu ili drugdje, jel, imate dramatično ponavljanje ovakvih scena, tako da to je jedan cijeli kontinuitet, samo što jednostavno mi to nismo iz političkih, vjerovatno, razloga i svih veleizdaja koje se događaju u Hrvatskoj, i zapravo mi bi se trebali fokusirati daleko više na temelju ovoga, dakle, zbog čega se to događa, da mi ništa o tome ne znamo, a to živi neprekidno, dakle, i u vrijeme okupacije, to znači do 95. godine, i odmah poslije toga, jel,
raznim abolicijskim zakonima, dakle, najgore vrste zločinaca su pretvarane, dakle, ono što se ne može abolirati ili amnestirati, dakle, pretvarane u takozvanu oružanu pobunu i tada automatski abolirano, to znači ništa se nije dogodilo i osobe četničke sklonosti koje su u vrijeme Jugoslavije nisu mogle dobiti neke upravljačke položaje, došle su, dakle, u hrvatske i lokalne i državne institucije nakon 95. godine. Pritom, ja uvijek volim kad imam prigodu, pa i sada ću ponoviti taj podatak, dakle, da vidite koliko je, nije problem, dakle, Srpska pravoslavna crkva, naime, ona je problem, ali prvenstveni naš problem jesu, dakle, institucije u Hrvatskoj. Naime, prvi abolicijski zakon u Hrvatskoj donesen je, dobro zapamtite, 1992. godine u rujnu mjesecu, dakle, kad je još uvijek trećina Hrvatske bila okupirana i mislim da ne moram objašnjavati većini ljudi koji žive u Hrvatskoj, što se događalo 1992. Dakle, 1992. godina na jednom od prvih sjednica novog sabora po novom Ustavu Hrvatske donesen je jedan abolicijski zakon gdje su državne institucije, to znači od policije gdje su postojali odjeli za ratne zločine, do DORH-a, dakle državnog tužiteljstva, odnosno državnog odvjetništva, do pravosuđa, dakle nasilnim putem političkim nalozima, dakle nedvojbene činjenice, jel, istrage i tako dalje koje su ukazivale se radi o zločinima, ratnim zločinima koji se ne mogu abolirati, amnestirati, to je silom politike pretvarano, dakle, u oružanu pobunu, a onda automatski je bilo, dakle, nije se procesuiralo. Ne samo druga stvar, da se vidi koliko to je bilo planski da bi se mogle upravo takve osobe penetrirati u državni sustav. Naime, nije donesen zakon o amnestiji koji je uobičajen, jel, pa da se onda jednostavno zbog budućnosti neke stvari amnestiraju, dakle, oprosti se izdržavanje kazne i tako dalje. Ali ovdje se dogodila abolicija, to znači amnestija je kad nekoga osudite pa mu onda oprostite ili smanjite kaznu zbog nekih razloga, recimo nekakve budućnosti ili politike, a sasvim, jel, pogrešno je kad se nešto abolira. To znači zapravo formalno pravno se odlučuje da to nedjelo uopće nije postojalo. A amnestirana osoba, kad bi htjela ući... ...jediniti i vas postaviti srpska država, da li će biti velika ili mala, uopšte nije važno, neka bude onolika kolika je potrebna da Srbi na njoj mogu slobodno da žive, da slobodno dišu, da slobodno rade. Kačavenda je kasnije bio uhvaćen u vrlo nezgodnom seksualnom skandalu, ne sa ženama. Neki portali koji vole ovako i mene prozvati tamo u Mostaru, su vrlo bliski sa Kačavendom iz više razloga. Kako komentirati to podložništvo? Evo, imali smo Josipovića koji je bio dobar s Dodikom, Dodik sa ovakvima. Kud to Hrvatska ide, profesore? Neke stvari, jel, su pripremljene prije 90. godine, to znači infiltracija nove situacije u Hrvatskoj, to znači i novih političkih institucija i zapravo već tada, jel, 90. godine hrvatske institucije su bile infiltrirane upravo do ovakvih kadrova, jel, koji su se sada prikrivali na razne načine, ali po dijelima ih prepoznajemo. I zato valja naglasiti opet, da se ne bi shvatilo kako je sad ovdje se proizvodi nekakva generalna antisrpska, ne antisrbijanska, nego antisrpska histerija, valja reći, jel, da usprkos ovakvom zastrašujućem psihološkom pritisku, dakle, medija, Srpske pravoslavne crkve Miloševića u ono vrijeme, ipak statistički gledamo većina etničkih Srba u Hrvatskoj nije tome podlegla, nego jedan dio, jel, ali manji od 50% se uključio u srbijansku oružanu agresiju. A isto tako valja naglasiti da je određeni broj, dakle, etničkih Srba u Hrvatskoj da su bili dragovoljci Domovinskog rata. I sad ono što je najpoučnije i najzanimljivije, ti dragovoljci, dakle, etnički Srbi koji su branili svoju domovinu Hrvatsku, oni su od državnog sustava više šikanirani nego Hrvati, branitelji. To znači da zapravo moćne političke strukture od 90-ih u Hrvatskoj nisu dopustili, jel, da etnički Srbi koji su pokazali svoju socijalnu svijest, domoljubnu hrvatsku svijest, dakle, da vole prostor i ljude i ambijent i društvo u kojem žive, dakle, nije im se dalo da se politički artikuliraju, da oni budu predstavnici, dakle, etničkih Srba u Hrvatskoj po svim, ne po etničkim, nego po socijalnim referencama. To su, dakle, pravoslavci. Što je s Hrvatskom pravoslavnom crkom? Bili problem taj bio riješen, recimo, da imamo Hrvatsku pravoslavnu crku? Sigurno da tortura i zapravo, jel, vjernička potreba pravoslavaca, naime i taj proces opet možemo pratiti iz ranijih stoljeća, jel, da, gdje Srpska pravoslavna crkva, pogotovo nakon 918. godine,
a i prije toga, jel, Kuen Hedervar i razni drugi vladari na hrvatskim prostorima, po onoj staroj divide et impera, to znači davanjem povlastica manjinama, bilo vjerskim, etničkim ili po nekakvim drugim kriterijima, stvarali su taj razdor, jel, u matičnome društvu, pa se to nastavljalo i dalje. To znači, pogotovo u vrijeme od 18. godine i prisilom na druge načine, jednostavno su ljudi zbog egzistencije i drugih razloga bili prinuđavani da u vrlo kratkom roku se izjašnjavaju, ako su bili pravoslavci, da se izjašnjavaju etničkim Srbima, jel, najprije fingirano, jel, a onda u tom stilu kad se vidi da se isplati, odgajaju se djece, onda se oni zaista tako i osjećaju. Kad bi se ušlo u tu genezu, jel, moglo bi se ići u ranija stoljeća, dakle, pravoslavlje i u Hrvatskoj i u BiH je veoma složen i etnički i uopće povijesni proces, ali zahvaljujući dvijema Jugoslavijama gdje ta srbizacija, velikosrpstvo imalo dominantnu ulogu unutar državnog i društvenog sustava, omogućilo je da zapravo ako hoćete biti pravoslavac, možete biti samo Srbin. To se pogotovo odnosilo, dakle, i na Makedonce i na Crnogorce, mislim, da bi oni mogli puno uvjerljivije to svjedočiti. To znači isto tako kad se radi o Hrvatskoj pravoslavnoj crkvi, kad se god nakon 90. pojavi nekakav pokušaj osnivanja Srpske pravoslavne crkve, što je legitimno pravo, dakle, da bilo tko, jel, može osnivati sukladno svojim uvjerenjima vjerske zajednice i davati i nazivati ih onako kako želi i kako vjeruje, jel, onemogućava se, jel, osnivanje Srpske, odnosno Hrvatske pravoslavne crkve u Hrvatskoj pozivanjem, jel, na NDH, jel, i Hrvatsku pravoslavnu crkvu koja je tada 42. osnovana. Jel. Dakle, tako da sigurno, jel, da ima u Hrvatskoj građana, državljana, jel, koji bi htjeli svoje vjersko pravoslavlje izražavati u okviru Hrvatske pravoslavne crkve, ali to se onemogućava prvenstveno od hrvatskih infiltriranih izdajničkih državnih institucija. Na telefonskoj liniji u Kistanjima imamo zamjenika načelnika općine, mladog Roku Antića. Gospodine Antiću, dobar vam večer. Dobro večer vama, svim gledateljima Bujiše u domovini i iseljeništvu i vašem cijenjenom gostu studiju. Gospodine Antiću, namjerno nisam danas zvao nikog iz Vukovara, iako bi tamo imali ljudi dosta za reći, ali čini mi se da se ta klica sukoba koju neki prizivaju sa istoka ponovo, nažalost, proširila i na Kistanje. Recite mi točno što se događa u Kistanjima, evo. Ima li tamo nekih problema, provokacija? Jesu li to incidenti ili se to događa sustavno? Tamo su, evo da kažemo našim gledateljima, naši dragi Hrvati iz Janjeva se naselili. Protjerani ste s Kosova od strane Srbijanaca i njihove agresije. Našli ste ovdje ili ste barem mislili da ćete naći svoj mir i onda se, eto, događa nešto vrlo, vrlo čudno. No, ovako, mene za početak kao kršćanina zaista ovo žalosti, ovo što sam vidio, i ovo su vrlo opasne tendencije. Znači, da su Kistanje oči Domovinskog rata bile jezgra jedne velikosrpske četničke pobune, to je valjda svima jasno. Jedan od glavnih podupiratelja toga četničkog pokreta i četničke pobune u Hrvatskoj državi je bila upravo Srpska pravoslavna crkva, a ishodište je bilo Kistanje i ovdašnji manastir Krka, koji se recimo nikada nije distancirao od četništva, otvorenog četništva, a takvih pojava ima nažalost i dan danas. Mi tome svjedočimo konstantno, to je jedan kontinuitet, a znamo, hvala Bogu, mislim, nažalost, kakve su potpise ovdje ostavili zločinci i Simo Dubajić, koji je recimo iz Kistanja, kao i pop Momčilo Đurić, koji je haračio ovdje i tako dalje. Ja bi... Kako vi doživljavate, gospodine Antiću, kako vi doživljavate kad danas čelnik Srpske pravoslavne crkve u Hrvatskoj veliča Momčila Đujića, koja je evo iz kraja u kojem živite? Ma, iskreno rečeno, mene to i nije puno iznenadilo, jer znate, prije izbora episkopa Porfirija Perića, prijelazni administrator Zagrebačko-Ljubljanske eparhije bio je vladika Dalmatinskih Fotije, koji već 15 godina vodi Dalmatinsku eparhiju. I ja sam navijao za opciju da njega izaberu, pa da vi malo u centru Zagreba vidite kako se njegov je, recimo, četnički pokret. To bi bilo vrlo zanimljivo. A ja bih vas samo nakratko podsjetio na jedan detalj iz svibnja 2011. godine koji se ovdje dogodio. Znači,
Zašto se nikada, recimo, nije pokrenula istraga protiv jednog dugogodišnjeg igumana u manastiri Krka, Germana Bogojevića, koji u jednom lokalu, recimo u obližnjim Đevarskama, razbije bocom hrvatski grb na zidu, sustavno provocira, a još se ohrabri da prijeti smrću hrvatskom branitelju kojega je, recimo, raskrinkao objavljujući inkriminirane fotografije na koje se jasno... Riječ je da kažemo gledateljima, imali smo to u Bujici o Željku Huljevu, novinaru braniteljskog portala i branitelju. Navodno je Bogojević u međuvremenu osuđen na godinu dana uvjetno, prebačen je negdje u Slavoniju, valjda da tamo šire ekumenizam, a odvjetnik u tom procesu je imao iz Srbije. Ja sad ne znam, jel smijem ja sebi njemačkog odvjetnika recimo dovesti u Hrvatsku, ne znam po kojim to zakonima je mogao imati odvjetnike iz Srbije. No dobro, gospodine Antiću, vidjeli smo na ovom telopu kad se vi javljate srpske mladiće sa tri prsta na ulazu u Kistanju. Sad ćemo vidjeti još, evo i jedan telop. Vidjet ćemo kako to izgleda kada suživot Hrvata i Srba u Kistanjima. Evo, vidimo ovdje, ovo su sve fotografije sa Facebook stranica. Ovo su sve fotografije koje drugi mediji prešućuju. Evo kako je lijepo ukrašena Srpska pravoslavna crkva tamo kod vas. Kako je živjeti sa time onako? I je li Porfirije zapravo jedini? Ili znate možda još nekog iz njihovog svećenstva ko nastupa na ovaj način kako nastupa? Ma gledajte, ja ću tu biti potpuno otvoren i reći da konkretno najveći širitelj i propagator četničkog pokreta u Kistanjama je pop Đorđe Veselinović, parov Kistanjski, koji recimo funkcionira kao paralelna vlast u općini, znate. Manastir Krka je paralelna institucija vlasti. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer. Večeras je gost Bujice ugledni hrvatski povjesničar, profesor dr. Josip Jurčević. Profesore Jurčeviću, dobra večer, dobrodošli u Bujicu. Dobar večer vama i svim gledateljima. Profesor Jurčević je sigurno prava osoba i pravi znalac koji će znati objasniti ponašanje Srpske pravoslavne crkve u Hrvatskoj. Ponašanje koje izgleda da se nije ništa promijenilo u odnosu na ne tako davnu prošlost. Na početku ćemo, dragi gledatelji, vidjeti video koji su mnogi od vas sigurno i vidjeli. Vidjet ćemo mitropolita Zagrebačko-Ljubljanskog Porfirija Perića kako u Čikagu prije 5 godina u, kako oni kažu, istočnoameričkoj eparhiji veliča ratnog zločinca i četničkog vojvodu Momčila Đujića. Obratite, molim vas, pozornost posebno na pokrete njegovih usta, jer čovjek je u jednim dnevnim novinama u Hrvatskoj dao intervju i rekao da on nije, kako oni kažu, pevao. Ajte vam, ovo možete 100 puta. Naša pjesma. Kad su se povlačili preko Fađana, teško im je bilo. Morali su dostaviti sve, njih 10.000, 15.000. I onda su gledali ono i onda kaže, s Bogom ostavi mala kod ovaca. Pre 40 godina ja sam učekao ovdje u Čikagu, kod oni stari ratni. 500 su četnici izgubili boraca u jednom dana. Ajte, našući ne naš pita. Može, još je partizani jedno 4.000. Idemo. Bogom ostaj, mala kod ovaca, ajo, reko donje glavca. Već ti čekaj, mene mitralje sa nelaj mala
mitraljevca. Nos dva brata obaratujemo, ne plač majko, oko poginemo. Nos dva brata obaratujemo, ne plač majko, oko poginemo. Moga brata ranila granata, žao mi je što i mene nije. Doneće je Momčilo Vojvoda, sadi dare, zvanuće sloboda. Doneće je Momčilo Vojvoda. Seđo Ećka, seđo i Ećeka ga vrati, Ećeka ga vrati. Sumaš Srbade, o Srbade. E sad, profesore Učeviću, možemo se i šaliti, možemo za one mlađe od 18 reći da ovo nije bio maskembal, da oni stvarno tako izgledaju, da oni stvarno tako pjevaju, ali ako ćemo se i uozbiljiti, sigurno je muka mnogima i u Vukovaru, i u Škabrnji, i u Dubrovniku, i svugdje drugdje, i onima u Donjem Lapcu, Hrvatima, malobrojnima, nažalost, koji su ovo sad imali prilike vidjeti. Vidjeli su i prije na nekim portalima. Eto, kako komentirate ovako ponašanje osobe koja je u Zagreb došla uz medijsku najavu da je riječ o čovjeku dijaloga, čovjeku tolerancije, čovjeku ekumenizma? Ovdje vidimo ekumenisti se zapravo u pjesmi predstavljaju kao mitraljesci. Evo, možda treba ipak podsjetiti, a većina se toga i sjeća u Hrvatskoj, prije četvrt stoljeća obvezujuća ikonografija ovakva zatrpavala nas je iz dana u dan u vrijeme Slobodana Miloševića i njegovog uzdizanja tamo od 1987. pa prema 90-ima i srbijanskoj oružanoj agresiji prema susjednim državama. I tada se ledila krv u žilama, a pogotovo 1991. kada je to preraslo u totalnu srbijansku oružanu agresiju. Nekoliko dana je to bilo na Sloveniju, ali u Hrvatskoj sjećamo se i Vukovara i Škabrnje i još 155 masovnih istraženih grobišta koji za sebe ostavila ta agresija diljem Hrvatske. Da ne govorim što se događalo sve nakon toga od 1992. do 1995. na prostoru Bosne i Hercegovine sa vrhuncem u Srebrenici 1995. godine i mogli bismo reći da se sada ponavlja ta ikonografija i da zapravo jedan od glavnih institucijskih nositelja srbijanske agresivnosti jest Srpska pravoslavna crkva i to je nedvojbena činjenica, ne samo kad se radi ovako o pjevanju, pa možemo reći možda je to bilo nekontrolirano, možda pod utjecajem nekakvih pića i tako dalje ili nečega drugoga. Ako pogledamo, a i to je se gledalo, ali nažalost nije uopće prezentirano odgovarajuće u hrvatskoj javnosti. Dakle, pored Srbijanske akademije nauka i umjetnosti, pored društva književnika, dakle intelektualne kreme, kako bismo rekli, najdugoročniji, najstabilniji, najuporniji ubojice za pisaćim stolom, ako tako možemo reći, kako bi rekla Hannah Arendt, dakle oni koji promoviraju zlo, potiču ga i proizvode ga sa svojim znanjem, jeste upravo Srpska pravoslavna crkva. I nažalost, ako možemo reći da u Srbiji nije došlo do suočavanja na toj, dakle, razini proizvođača zla, onda zapravo ostalo je potpuno nepoznato, negdje gurnuto na marginu u hrvatskoj javnosti, pa i u BiH,
Dakle, da je vjerska zajednica, Srpska pravoslavna crkva, hodočastila na gotovo sva stratišta diljem Hrvatske i Bosne i Hercegovine. I to nije priča, dakle, to postoje izvorni videozapisi njihovi. Dakle, nije bilo okupiranog, a to znači zločinačkog mjesta gdje su oni došli, a da glavnu ulogu nisu upravo igrali sa ovakvom, dakle, da, predstavom koja je bila gotovo fotokopirana. Je li slučajno baš... Neki kažu, on se naravno pokušao oprati preko Večernjeg lista, to je zbog specifične situacije Večernjeg i uređivačke politike koje vode u Bosni i Hercegovini, gdje su vrlo bliski sa Dodikom. No dobro, to je sad jedna druga priča. Zanimljivo je za tog zagrebačko-ljubljanskog, dakle, čelnika njihove crkve, Porfirija. Kažu da je duhovno čedo bačkog episkopa Irineja Bulovića. Ja sam danas razgovarao sa svojim izvorima u Vojvodini. Porfirije je bio iguman manastira u Kovilju kraj Novoga Sada. Porfirije je također bio predstavljan medijski kao osoba koja je tobože umjerena, pa je podržavao Borisa Tadića, ali ujedno i velikosrpske planove u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori. Kad govorimo o toj Irineju Buloviću i kad govorite o njihovim aktivnostima 1991. Interesantno je da su poznate snimke Irineja Bulovića, ja sad to ne mogu sve puštati ovdje jer bi nam otišla cijela emisija, na televiziji Novi Sad kako blagoslivlja srpske tenkove koji idu u napad na Vukovar, a otvoreno je pred kamerama rekao jednu nevjerojatnu gadost, a to je da su vukovarski branitelje koje on naziva ustašama,